Matej 6:33 Pronađite kraljevstvo nebesko i sve ostalo će vam se dodati. To znači, pronađite uzrok stvari i otkrili ste tajnu stvaranja. Čuli ste da je rečeno da u početku stvori Bog nebo i zemlju, da je sve po njemu stvoreno, i bez njega nije postalo ništa što je postalo. Nitko ne dovodi u pitanje istinitost ove izjave, ali ono što želimo znati je tko je Bog i gdje se Bog nalazi. Kao odgovor na tko vam je rečeno, ja sam Bog, ja jesam Gospodin, ja jesam i poslao mene, čovjeka Mojsija, k vama. Za odgovor na pitanje gdje se Bog nalazi, rečeno vam je, kraljevstvo Božje je u vama. Ova dva odgovora identificiraju Boga kao vašu svijest o postojanju i smještaju ga tamo gdje ste vi svjesni postojanja. Biti svjestan postojanja znači tiho izjaviti ja jesam. Dok čitate ovu stranicu, svjesni ste postojanja. Ova svjesnost, ta svijest o postojanju kao osjećaj, je Bog stvoritelj. Ta svjesnost je ta bezoblična dubina u kojoj sve stvari žive, kreću se i postoje, a bez koje stvari nemaju stvarnost. Znači, svjesnost postojanja prethodi bilo kojoj kreaciji. To istina je potvrđena i kroz izjave, prije nego što je Abraham bio, ja jesam, prije nego što je svijet postojao, ja jesam, i kada sve stvari prestanu postojati, ja jesam. I ti, čitaoče, na ovom svijetu bješe i ovo i ono i ovako i onako, i u snovima, čak i u čudnim snovima bez smisla u ovoj stvarnosti, ti bješe pak i nešto drugo, i samo jedno se nikad nije promijenilo i nikad se neće promijeniti. Osjećaj da negdje jesi, takav, kakav jesi. Zato je univerzalna i nepromjenjiva istina da svijest o postojanju prethodi svim predodžbama o samome sebi i ostaje svoje bezoblično čisti, neokaljani osjećaj, ja jesam, kada sve njegove predodžbe prestanu postojati. Stvoritelj mora prethoditi stvaranju, kao što zamislitelj prethodi svojim zamislima. Stvaranje počinje i završava u stvoritelju. Svijest je tajna svih manifestacija. Svaka kreacija prolazi kroz 3 faze u svom razvijanju: začeće, raspeće i uskrsnuće. Ideje, želje, ambicije su sve zamisli koje se kreću unutar nepomičnog bića, ja jesam. Svijest i otac i sve zamisli o sebi su djeca koja svjedoče o svom ocu. Stoga, ja i moj otac smo jedno, ali je moj otac veći od mene. Začimatelj i začeće su jedno, ali začimatelj je veći od svog začeća. Svjesnost je bezuvjetna. Biti svjestan da si nešto ili netko je uvjetovanje neuvjetovanog. Ono što je definirano manje je od definiratelja. Svijest o postojanju, ne ona intelektualna, mentalna, nego osjećaj postojanja jeste svemogući Bog, vječni otac, na čijim je plećima vladanje svijetom. Svjesnost održava i usmjerava sve stvari kojih je svjesna da postoje. Svijest o postojanju kao osjećaj je vječna maternica koja sama sebe oplođuje posredstvom želje. Biti svjestan poriva ili želje znači začeti, vjerovati, osjećajući sebe, bezobličnog, željenom stvari, znači biti razapet na oblik stvari koju osjećate, nastaviti zatim, ophoditi se u tom uvjerenju, osjećati da ste sada ono što želite dok sve sumnje ne prestanu i ne rodi se duboko uvjerenje da je tako. I u ovom trenutku vi uskrsavate ili izražavate ono čega ste svjesni da postojite. Ja jesam je uskrsnuće i život. Tvoja jesam sada prikazuje i tebe čitaoče u svijetu oko sebe, kao živu stvarnost, ono čega si sada svjestan da jesam, i nastaviti će to činiti dok ne promijeniš svoju predodžbu o sebi. Tako će tvoj odgovor u svijesti na vječno pitanje tko sam ja odrediti tvoj svijet i svaki njegov izraz. Počnite sada shvaćati da ja jesam, jeste taj Gospodin Bog svemogući i osim mene, vašeg osjećaja da postojite, nema drugog Boga. Nisam ja,
Pero Perić Bog, nego ja jesam svjesnost osjećaja o postojanju, je Bog. Pero Perić samo je njegovo sadašnje ograničenje ili poimanje samoga sebe, ja jesam je neograničeno izražavanje kroz ograničenu koncepciju sebe, Peru Perića. Da biste promijenili izraz, promijenite predodžbu o sebi, ali učinite to u istini, a ne riječima. To znači potpuno odvratiti svoju pozornost od vašeg sadašnjeg ograničenja i usmjeriti je na novu koncepciju, sve dok se svjesnost, vaše istinsko biće, ne izgubi u uvjerenju da ja jesam taj koji jesam. Ovo je ponovno odlijevanje ili ponovno rođenje vašeg bezobličnog, bezimenog ja. Vaše pravo jastvo je jastvo koje nijedan čovjek ne vidi i koje ne vidi sebe, već vidi samo svoju predodžbu o sebi. U početku, sada u ovom trenutku, ideja ili želja pliva u vašoj svijesti tražeći utjelovljenje. Prije nego što se želja može ostvariti ili uskrsnuti, ona najprije mora postati križ ili fiksna točka na koju je prikovana svijest. Svjesnost je jedina živa stvarnost, jedina uskrsavajuća moć. Dakle, da bih dao život svojoj želji, moram u svijesti postati svjestan osjećaja da sam željena stvar. Neka bude nebeski svod usred voda. Znači, usred voda ili bezoblične svijesti, neka postoji i čvrstoća ili uvjerenje nepromjenjivo i trajno poput nebeskog svoda da ja jesam željena stvar. Riječ s engleskog firmament je prevedena kao nebeski svod, a označava potporu. Ojačanje verzija kralja Jakova, postanak 1.7 na engleskom. Hebrejska riječ je rakija, a Gerard von Radiu prevodi kao nešto što je čvrsto zabijeno čekićem, začavljeno. Nastavite stajati na ovom uvjerenju ili križu i na načine nepoznate vama kao čovjeku, ostvarit ćete ili uskrsnuti svoju želju. Život ili svijest ima svoje puteve i načine realizacije, pa čovjek, začeće, ne zna da su njegovi putovi materializacija prošlih misli i osjećaja. Sadašnja koncepcija života o sebi kao čovjeku je maska koju nosi. Unutar ovog bića za koje mislite da jeste, nalazi se vaše bezimeno sebstvo ja jesam. Temelj svakog izražavanja je svijest, i druge temelje nitko ne može postaviti. Koliko god se čovjek trudio, ne može pronaći drugi uzrok manifestacije osim Boga, to jest svoje svijesti i postojanja kao osjećaj. Čovjek misli da je uzrok bolesti našao u klicama, uzrok rata u sukobljenim političkim ideologijama i pohlepi. Sva takva ljudska otkrića, koja su katalogizirana kao suština mudrosti, su ludost u Božjim očima. Postoji samo jedna moć i ta moć je Bog. Svijest ubija, oživljava, ranjava, liječi, čini sve što je dobro, loše ili ravnodušno. Zatvorenik mora imati tamničara, rob gospodara. Znači, ako se osjećate kao zatvorenik ili rob, doći će vam netko da vam bude tamničar ili gospodar. To će biti naravno netko tko se osjeća upravo kao tamničar ili gospodar. Nacija koja se osjeća zatočenom automatski će stvoriti diktatora. Ne možete uništiti tiranina uništavajući ga fizički, kao što ne možete uništiti svoj odraz uništavajući ogledalo. Svijest jednog naroda proizvodi njegove vođe. Ono što vrijedi za naciju vrijedi i za pojedinca, jer nacije se sastoje od pojedinaca. Čovjek se kreće u svijetu koji nije ništa više ni manje nego objektiviziranje njegove svijesti. Ne znajući to, on ratuje protiv svojih odraza dok održava na životu svjetlo i slike koje bacaju odraze. Ivan 1.8 Ja jesam svjetlo svijeta, ja jesam svijest postojanja kao osjećaj ta svjetlost. Ono čega sam svjestan da postojim, moja predodžba o sebi, kao što je, ja sam bogat, ja sam zdrav, ja sam slobodan, jesu slike.
Svijet je zrcalo koje povećava sve ono čega sam ja svjestan da postoji. Prestanite pokušavati promijeniti svijet, on je samo ogledalo koje vam govori tko ste. Čovjek koji je svjestan da je slobodan ili utamničen izražava ono čega je svjestan da jeste i ne zanima me što su ljudi dijagnosticirali da je njegov problem. Problem može imati dugu povijest, ali znam da će nestati u tren oka, ako vjerno slijedite ove upute. Postavite si ovo jednostavno pitanje: kako bih se osjećao da sam bogat? Onog trenutka kada iskreno postavite ovo pitanje, odgovor dolazi. Nijedan čovjek ne može reći drugome kako bi se taj drugi osjećao da mu se želja odjednom ostvari. Ali svatko bi znao kako bi se on sam osjećao, jer bi takav osjećaj bio automatski. Osjećaj koji dolazi u osobu, kao odgovor na njegovo samoispitivanje je očevo stanje svijesti ili kamen temeljac iz kojeg će doći ono što osjećamo. Nitko ne zna kako će se ovaj osjećaj utjeloviti, ali hoće jer Otac, svijest, ima načine za koje nitko ne zna. Učinite novi osjećaj prirodnim noseći ga. Sve stvari izražavaju svoju prirodu, tako da morate nositi ovaj osjećaj dok ne postane vaša priroda. To može potrajati trenutak ili godinu dana, ali u potpunosti ovisi o vama. U trenutku kada sve sumnje nestanu i kada osjetite da ja jesam ovo, počinjete donositi plod prirode onoga što osjećate da jeste. Kad čovjek kupi novi šešir ili par cipela, misli da svi znaju da su nove. U njima se osjeća neprirodno dok ih ne nosi dovoljno dugo da se navikne na njih, to jest da mu postane prirodno nositi ih. Isto vrijedi i za nošenje novog stanja svijesti. Kada si postavite pitanje kako bih se osjećao da mi se želja ovog trenutka ostvari, automatski odgovor je toliko nov da osjećate da nije vaš, da nije istinit. Stoga odmah odbacujete ovo novo stanje svijesti i odmah se vraćate svom problemu jer vam je prirodnije, ne shvaćajući da je upravo očeva svjesnost ta koja ocrtava i oslikava okolnosti i uvjete u kojima se nalazite. Vi se poput Lotove žene osvrćete na svoj problem i ponovno postajete hipnotizirani, skamenjeni njegovom prirodnošću. Zar ne čuješ Isusove riječi, riječi svog spasenja: ostavi sve i slijedi me, neka mrtvi pokapaju svoje mrtve. Vaš problem bi vas mogao toliko hipnotizirati njegovom prividnom stvarnošću i prirodnošću, da vam je teško nositi novi osjećaj ili svijet svog spasitelja, ali morate ju nositi, osjećati novu svijest, ako želite rezultate. Kamen temeljac, svijest osjećanja ostvarene želje, koji su graditelji odbacili, nisu htjeli nositi, je glavni kamen temeljac i druge temelje nitko ne može postaviti.